Poštovani profesori i profesorice, poštovani djelatnici i djelatnice, dragi studenti i studentice, dragi prijatelji fakulteta. Pozdrav s Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Nažalost, nepovoljna epidemiološka situacija i ove nas je godine spriječila pri organizaciji našeg tradicionalnog božićnog druženja. No, na svu sreću, nije nas spriječila da se putem ovoga videa prisjetimo svih ostvarenih uspjeha naših nastavnika, studenata te dugogodišnjih djelatnika fakulteta, kojima će se naravno prvom prilikom i osobno uručiti njihove nagrade i priznanja. Imena nagrađenih slijede, no prije toga obraćanje profesora doktora znanosti Jurice Pavičića, dekana Ekonomskog fakulteta. Poštovane i drage kolegice, poštovani i dragi kolege, poštovani i dragi svi zaposlenici našeg fakulteta, drage studentice i studenti, dragi prijatelji fakulteta. Iza nas je još jedna izazovna i dinamična godina koju ćemo pamtiti po brojnim iskušenjima, prvenstveno onima koje je pred nas stavila pandemija koronavirusa, a koja je svakome od nas donijela brojne izazove u privatnom i profesionalnom životu i time uvelike promijenila našu svakodnevnicu, naše želje i navike, a siguran sam i naše prioritete. Živimo u doba koje nas stalno suočava s neočekivanim, koje nas često čini nesigurnima, koje testira našu spremnost na odricanje, solidarnost i još mnogo toga. No ono što je najvažnije je da smo iz svega izašli puno jači i spremniji, da kada sve ovo jednom bude iza nas, sa još više zajedništva, dostojanstva i tolerancije, nastavimo graditi naš fakultet na temeljima koje su postavile generacije iznimnih pojedinaca prije nas. Iako nije bilo lako, sve što smo postigli u protekloj godini, ali i godinama prije, postigli smo svi zajedno. Uspjeh je to svih nas i upravo u tome se pokazuje istinska snaga našeg fakulteta. A to su naši zaposlenici i studenti i stoga koristim priliku još jednom zahvaliti svim našim nastavnicima i suradnicima, stručnim službama, studentima, partnerima i prijateljima fakulteta na podršci, na uloženim iznimnim naporima, trudu, inovativnosti i prilagodljivosti kako bi se svi naši procesi odvijali nesmetano i kvalitetno. Nažalost, nepovoljna epidemiološka situacija i ove godine nas je spriječila u organizaciji našeg tradicionalnog druženja povodom božićnih i novogodišnjih blagdana, ali nas nije spriječila da se s ponosom prisjetimo svih ostvarenih uspjeha naših studenata, nastavnika, istraživača i dugogodišnjih djelatnika kojima ćemo prvom prilikom uručiti priznanja, zahvale i nagrade kao simboličan znak pažnje za uložen trud i sve što su napravili za naš fakultet. Čestitam svim nagrađenima. Pred nama je najradosniji kršćanski blagdan, vrijeme obiteljske povezanosti, mira, nade, dobre volje i iščekivanja. Iako se svijet mijenja, duh i smisao Božića ostaju. Stoga neka nas ovo predblagdansko vrijeme potakne da budemo još bolji ljudi, da razmislimo o sebi, o svima i svemu što nas okružuje i istinskim životnim vrijednostima. Budimo odgovorni i pazimo jedni na druge. Vjerujem da ćemo odgovornim ponašanjem i zajedništvom prevladati sve izazove koji su stavljeni pred nas, te s optimizmom dočekati novu 2022. godinu uz nadu da će to biti godina kada će naši hodnici, dvorane, naša knjižnica i kefa opet biti puni studenata, kada ćemo se moći bez držanja distance pozdraviti s kolegama, organizirati konferencije, sastanke, promocije, proslave dana fakulteta i naše tradicionalno božićno druženje onako kako pamtimo prije pandemije. Svima koji slave, našim djelatnicima i studentima te njihovim obiteljima, našim partnerima i prijateljima želim sretan i blagoslovljen Božić te puno zdravlja, sreće, radosti i uspjeha u novoj 2022. godini. Ekonomski fakultet 1. prosinca obilježava Dan fakulteta, a ove godine obilježio i 101. obljetnicu uspješnog djelovanja. U sklopu Dana fakulteta dodjeljuju se nagrade i priznanja istaknutim nastavnicima i studentima, a ove godine dodijeljene su sljedeće nagrade. Nagrada Mio Mirković za 2021. godinu za znanstvene radove s područja društveno-ekonomskih znanosti dodjeljuje se izvanrednoj profesorici Mihaeli Mikić, Tinu Horvatinoviću, sveučilišnom specijalistu ekonomije i docentici Ivani Kovač za skupni znanstveni članak s istaknutim znanstvenim doprinosom u polju ekonomije.
Climbing Up the Regional Intellectual Capital Tree, an EU Entrepreneurial Ecosystem Analysis. Profesoru Josipu Tici za sveučilišni udžbenik koji značajno unapređuje obrazovni proces i popularizira ekonomsku znanost. Makroekonomija 2. Nagrada Fedor Roko za znanstvene i stručne radove iz područja marketinga za 2021. godinu dodjeljuje se docentici Ivani Kursan-Milaković za rad Purchase Experience during the COVID-19 pandemic and social cognitive theory, the relevance of consumer vulnerability, resilience and adaptability for purchase satisfaction and repurchase. Nagrada dr. Pero Jurković za znanstvene radove iz područja financija za 2021. godinu dodjeljuje se doktoru znanosti Dražanu Novakoviću za doktorsku disertaciju Ekonomski učinci obveznog mirovinskog osiguranja na temelju individualne kapitalizirane štednje u Republici Hrvatskoj. Izvanrednom profesoru Tomislavu Globanu i docentici Tihani Škrinjarić za znanstveni rad Pennywise and Pound Foolish, Capital Gains, Tax and Trending Volume on the Zagreb Stock Exchange. Dobitnici nagrade Ljubomir Martić za znanstvene radove iz polja ekonomija, grana kvantitativna ekonomija za 2021. godinu su doktorica znanosti Marina Matošec za doktorsku disertaciju Modeliranje učinka fiskalne politike na pouzdanje potrošača kao prediktora ekonomske aktivnosti. Profesorica Nataša Erjavec, izvanredni profesori Saša Jakšić i Anita Čeh-Časni za sveučilišni udžbenik Metode primijenjene matematičke i statističke analize. Izvanredni profesor Petar Sorić, profesorica Mirjana Čižmešija i doktorica znanosti Marina Matošec za znanstveni rad EU Consumer Confidence and the New Modesty Hypothesis. Priznanje Ljubomir Martić za iznimno kvalitetan znanstveni rad pod nazivom Sharing is Caring, Spillovers and Synchronization of Business Cycles in the European Union dodjeljuje se docentu Vladimiru Arčabiću. Dugogodišnja tradicija poticanja i nagrađivanja talentiranih i uspješnih studenata nastavila se naravno i ove godine. Dekanovom nagradom nagrađuju se studenti za svoje rezultate iz prethodne akademske godine, a nagrađuju se seminarski, završni i diplomski radovi. Dobitnici dekanove nagrade za akademsku godinu 2020-2021 su Lea Božić za seminarski rad Utjecaj pandemije COVID-19 na državnu reviziju. U kategoriji završnih radova dekanovu nagradu dobili su Lucija Gorup za rad Ocjena sigurnosti i uspješnosti poslovanja poduzeća Prostorija d.o.o. i Tomislav Vlajčić za rad Percepcija mladih potrošača o recikliranju i zbrinjavanju otpada. Dekanovu nagradu za diplomske radove dobili su Luka Filar za rad Utjecaj financijske strukture na gospodarski rast u kontekstu Unije tržišta kapitala. Tibor Kovač za rad Utjecaj ljudskog kapitala na jaz u mirovinama između muškaraca i žena u Europi. Karlo Krstanović za rad Poslovanje i regulacija banaka uslijed krize uzrokovane pandemijom bolesti COVID-19. I Marija Mihalj za rad Analiza performansi odabranih dionica CEE regije i nacionalnih tržišta. Posebna dekanova nagrada za akademsku 2020-2021. godinu dodjeljuje se članovima udruge Ekonomska klinika za projekt Underline, članovima studentske udruge Tourism Lab za projekt Dani turizma, studentima za projekt FZG Humanitarac. Poštovane i drage kolegice i kolege, svi zaposlenici našeg fakulteta, godina je prošla brzo. Iako smo se nadali da ćemo se vratiti u normalno, ipak se to nije dogodilo. Zatekli su nas novi izazovi i ograničenja s kojima smo se nosili najbolje kako smo mogli i znali. Napredovali smo i rasli marljivo, ostavljajući tragove za povijest ovog našeg 100-godišnjaka.
Organizirali smo naše konferencije, održali neke već tradicionalne i pokrenuli nove. Prijavljivali smo i dobivali evropske i druge projekte. Projekte smo nadograđivali međunarodnom aktivnošću koju smo nastavili razvijati u online, ali i fizičkom okruženju. Strani studenti, ne samo iz Europe, već iz drugih kontinenata, i gosti predavači ohrabrili su se i došli na fakultet koji je postao jedna od najtraženijih institucija u ovom dijelu Europe. Postali smo partner nizu ambasada koje djeluju u Republici Hrvatskoj, a ambasada Sjedinjenih Američkih Država odabrala nas je kao partnere u organizaciji foruma The US Croatia Forum koji će se održati u travnju iduće godine u Opatiji. Nastavili smo rad na akreditacijama koje nam pomažu u otvaranju vrata u svijet. Tako smo uz ACSB i EPAS akreditaciju ušli u postupak dobivanja i prestižne EQUIS akreditacije. Naš put prema akreditacijama mozaik je pločica od kojih su od posebne važnosti one koje se odnose na našu znanstvenu produktivnost. Svake godine znanstveni i stručni doprinos naših nastavnika doprinosi široj društvenoj zajednici. Upravo za tu znanstveno-istraživačku produktivnost Ekonomski fakultet svake godine dodjeljuje i godišnju nagradu te priznanja za izuzetne rezultate u izvođenju nastave. Sretna sam da smo dio ove velike i uspješne obitelji. Vama i vašim bližnjima želim blagoslovljen Božić i sretnu novu 2022. godinu. A sada u nastavku pogledajmo ovogodišnje dobitnike, već spomenute godišnje nagrade i priznanja. Godišnja nagrada dodjeljuje se profesorici Marini Dabić za ukupno znanstvenu istraživačku produktivnost u posljednjih 5 godina mjerenu H indeksom i citiranošću te najcitiraniji znanstveni rad u posljednjih 5 godina objavljen 2016. godine. Ekonomski fakultet dodjeljuje i godišnju nagradu mladim znanstvenicima za znanstveno-istraživačku produktivnost u 2021. godini. Ovogodišnji dobitnik je docent Vladimir Arčabić za znanstveno-istraživačku produktivnost mjerenu brojem i citiranošću objavljenih radova. Priznanje za izuzetne rezultate u izvođenju nastave na sveučilišnom studiju u akademskoj godini 2020. i 2021. dodjeljuje se profesoru Hrvoju Šimoviću te profesoru Mirku Paliću za izuzetne rezultate u izvođenju nastave na stručnom studiju i Viktoru Viljevcu za izvođenje nastave na engleskom jeziku. Priznanja za izuzetne rezultate u izvođenju nastave u proteklih 5 godina dobivaju izvanredna profesorica Ana Aleksić za nastavu na sveučilišnom studiju i izvanredna profesorica Maja Klinđić za nastavu na stručnom studiju te nastavu na engleskom jeziku. Priznanje za izniman doprinos u istraživanju aktualnih znanstvenih i stručnih tema dodjeljuje se autorima sveučilišnog udžbenika Revizija, nadzorni mehanizam korporativnog upravljanja, docentici Mateji Brozović, profesorici Ivani Mamić-Sačer, izvanrednim profesoricama Ivani Pavić i Sanji Sever-Mališ te profesorima Borisu Tušeku i Lajošu Žageru. Priznanje za iznimno zalaganje u radu dodjeljuje se djelatnici Jasmini Trinajstić. Poštovani dragi profesori i profesorice, drage kolegice i kolege, drage djelatnice i djelatnici fakulteta. Iako smo očekivali da ćemo u 100. godini postojanja našeg fakulteta odraditi sve izazove uzrokovane koronom i potresom, i ova godina koja je iza nas bila je vrlo zahtjevna i nekako drugačija. Međutim, vjerujem da smo se uspješno prilagodili svim dilemama i izazovima koji su stavljeni pred nas. Znamo da je stari dio zgrade uspješno obnovljen nakon potresa, a istodobno su se otvorile i neke novi izvori i prilike financiranja na koje smo uspješno odgovorili kako bi fakultet i u budućnosti mogao zasijati u punom sjaju. Želimo i u idućoj godini da fakultet bude mjesto susreta, izmjene nekih novih ideja, međusobno suradnje i dijaloga. Lijepo je doći na posao i raditi s puno energije, volje i entuzijazma kada znamo da smo u službi mladih, pametnih i talentiranih ljudi, naših studenata na koje smo posebno ponosni. U nastojima da ponudimo našim studentima kvalitetno obrazovanje koje u ni o čemu ne zaostaje za svjetskom praksom, podrška su nam naši brojni alumni, vrhunski stručnjaci iz prakse koji obavljaju
najodgovornije funkcije u privatnom i javnom sektoru i koji su uvijek na usluzi našim mladim generacijama prenijeti svoje bogato znanje i iskustvo. U tom smislu posebno treba spomenuti naše poslovne i strateške partnere. Na kraju godine trebamo biti zadovoljni svime što smo napravili u ovoj godini, a znamo da nije bilo lako, a čime smo omogućili našim studentima najbolje obrazovanje u ovim uvjetima. Nadam se i želim vam da blagdansko vrijeme koje je pred nama bude prilika za potpunu posvećenost našoj djeci, obitelji i prijateljima, jer smo od njih oduzimali cijele godine da bi sve uspješno odradili. Ovo je prilika za zahvaliti svim djelatnicima za dugogodišnji trud i višegodišnji doprinos radu fakulteta. Stoga ćemo u nastavku dodijeliti zahvalnice našim djelatnicima i jubilarcima. Svima vama i vašim obiteljima i najmilijima od srca želim sretan i blagosloven Božić te puno profesionalnog i privatnog uspjeha u novoj godini. Za 10-godišnji rad na Ekonomskom fakultetu zahvalnice se dodjeljuju izvanrednom profesoru Josipu Arneriću, izvanrednoj profesorici Ani Ježoviti, docentima Margareti Gardijan-Keđo, Mladenu Turuku, Vedranu Kojiću, Ozani Nadoveza Jelić i Dori Naletini, doktorima znanosti Eni Pecini i Andriju Sabolu, magistri znanosti Ankici Knezović, te Elizabeti Els, Suzani Karabajić, Tatjani Kovačević-Kostelac, Natali Kurilj-Periša, Gordani Kuzmić, Ninoslavu Matovcu, Maji Mažar, Ivani Obad, Sonji Skoko, Ivi Šprljan, Josipi Tolušić i Marici Zeba. 15 godina s nama su i izvanredni profesori Ana Aleksić, Mihovil Anđelinović, Fran Galetić, Tomislav Herceg, Sandra Horvat, Božidar Jaković, Saša Jakšić, Hrvoje Jošić, Jakša Krišto, Maja Mihelja Žaja, Ana Novak, Irena Panđa-Bajs, Šime Smolić, Antonio Vlahov i Zoran Vitine. Docentica Sanja Broz-Tominac, doktor znanosti Ivan Milinović, te Hrvoje Crneković, Željko Kokotović i Marija Anita Žulj. Zahvalnice za 20-godišnji rad dodjeljujemo profesorima Marku Kolakoviću i Sandri Susi, izvanrednom profesoru Nikoli Vlahoviću te Kristini Malešević. 25 godina rada na Ekonomskom fakultetu ove godine obilježavaju Romina Herceg, profesorica, zatim Jasna Brešan, Željko Čiček, Andreja Golub, Dijana Keško, Ankica Mikac-Škrinjarić i Leo Popović. Zahvalnice za 30-godišnji rad dodijelit će se profesoricama Đurđani Ozretić-Došen i Mariji Tomašević-Lišanin, Inesu Dodovski, profesorici, te magistri znanosti Konstanci Lizačić, te Željku Bencalu i Đurđici Marinović. Zahvalnice za jubilarnih 40 godina rada na Ekonomskom fakultetu dodjeljuju se profesoru Silviju Orsagu i izvanrednoj profesorici Zdenki Damjanić. Poštovane kolegice i kolege, dragi zaposlenici Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Evo nas na kraju još jedne godine. Baš kao i protekla, i ova godina bila je puna turbulencija i različitih izazova. S ponosom možemo reći da smo zajedničkim naporima i radom svih nas, nastavnog i nenastavnog osoblja, uspješno odgovorili na sve izazove s kojima smo se susreli. Stoga, prije svega, veliko i iskreno hvala svim zaposlenicima koji su se spremno i odgovorno prilagodili novim okolnostima, te pokazali stav, odgovornost i zalaganje kad je bilo najpotrebnije. Ujedno, hvala svima koji su usprkos svim neprilikama koje su nas zadesile, kontinuirano ulagali u vlastiti razvoj, kako bismo zajedno kontinuirano napredovali. Tijekom ove godine potpisali smo ugovore o suradnji s renomiranim hrvatskim poduzećima, od kojih će koristi imati naši studenti, ali i naši zaposlenici. Obnovili smo veliki dio stare zgrade našeg fakulteta,
ali i osigurali sredstva i postavili temelje za sav posao koji je još pred nama. Zajedničkim naporima sigurno ćemo ostvariti sve zacrtane ciljeve. Svima vama i vašim obiteljima od srca želim sretan Božić i sve najbolje u nadolazećoj novoj godini. U nastavku, kao što tradicija nalaže, predstaviti ćemo novozaposlene u ovoj kalendarskoj godini, te se zahvaliti svim našim djelatnicima koji su ove godine otišli u zasluženu mirovinu. U 2021. godini velikoj obitelji Ekonomskog fakulteta pridružili su se doktori znanosti Monika Blagus, Nikolina Dragičević, Mislav Šagovac, Ivan Šušnjar i Maja Vizjak, magistra znanosti Sanja Živković te Nikola Blaževski, Ante Budimir Bekan, Jelena Krizmanić, Matija Matić, Tomislav Medić, zatim Nadica Đuranec, Tatjana Golojuh-Luketa i Marija Tušek. Nakon dugogodišnjeg rada na Ekonomskom fakultetu u mirovinu su otišli profesori Marijan Cingula, Ksenija Dumičić, Drago Jakovčević, Radmila Jovančević, Nikola Knego, Božo Matić, Boško Šego i Jasminga Šohinker, te Ivanka Dvoržak, Vesna Kos, Milka Lipar, Ivančica Maković, Bruno Novosel i Dragica Vučković. Poštovane i drage kolegice, poštovani i dragi kolege. Evo nas na završetku još jedne izazovne godine za sve nas. Ono čime se možemo ponositi jest da smo i prošlu akademsku godinu uspješno priveli kraju, kao da je sve bilo normalno. Prema studentskim anketama, fakultet je dobio najviše ocjene od strane studenata od kada provodimo anketiranja. Ekonomski fakultet je ove godine uspješno nastavio s digitalizacijom na raznim područjima. Proveli smo online upise za sve naše studente i to po prvi put u povijesti fakulteta u potpunosti u online okruženju. Uveli smo sustav elektroničkih zamolbi te nastavili s digitalnom transformacijom studentske referade. Naše dvorane opremili smo suvremenom videokonferencijskom opremom, nabavili smo 11.000 licenci za Google profesionalne račune, te na temelju toga organizirali hibridnu i online nastavu za sve naše studijske programe. U suradnji s partnerskim institucijama pokrenuli smo projekt digitalne platforme za distribuciju elektroničkih knjiga, kako bi svi naši studenti imali pristup elektroničkim publikacijama. Pokrenuli smo i nove studijske programe, potpisali nove ugovore o stručnoj praksi i unaprijedili komunikaciju putem društvenih medija. Hvala svim nastavnicima koji su uložili ogroman trud i napredak u hibridnu i online nastavu. Hvala svim službama koje su pratile sve ostale procese u online okruženju kako bi sve naše nastavne aktivnosti išle neometane. Također, moram naglasiti da naši vrijedni i marljivi studenti unatoč svemu redovito obavljaju sve svoje studentske obveze, sudjeluju u raznim projektima i izvannastavnim aktivnostima te ostvaruju i zapažene sportske uspjehe, a za što ćemo im u nastavku dodijeliti i zahvalnice. Pred nama je još mnogo izazova, ali vjerujem da ćemo ih zajedničkim naporima uspjeti sve riješiti te da ćemo iduće godine zaploviti u mirnije razdoblje. Svima vama i vašim obiteljima želim sve najbolje za predstojeće blagdane. Lijepo se provedite u toplini svoga doma. Živjeli! Zahvalnice se dodjeljuju studentima za sudjelovanje u organizaciji konferencije Investo 2021. Digitalizacija, jednorozi i fintech vs. institucionalni investitori. Studentima Lovri Špremu i Tinu Puljiću za izvrstan uspjeh na svjetskom sveučilišnom debatnom prvenstvu. Studenticama Eni Bogut, Petri Turković i Luciji Turković za izvrstan uspjeh na studentskom natjecanju L'Oreal Brandstorm 2021. Zahvalnice se dodjeljuju i studentima za sportske uspjehe i doprinos u promociji Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Ivanu Nakiću Vojnoviću, Mariji Jerković, Hrvoju Žuveli, Tvrtku Ivanu Pajaliću, Gabrijeli Gajser, Magdaleni Šilić, Izabeli Štimac i Ivini Kačević te Bruni Kovačeviću, Hrvoju Žuveli, Ivanu Penavi i Nevenu Zonjiću. Poštovani i dragi zaposlenici fakulteta,
Ovako, na kraju godine, ova uzvišena prigoda božićnog slavlja i dočekivanja nove nam godine važna je prilika svima nama da se ukratko osvrnemo na godinu koja prolazi, jasno pobrojimo postignuća koja smo odradili u ovim izazovnim vremenima, ali i da jasno definiramo smjer u kojem želimo ići u godini koja je pred nama. Nesumnjivo smo i ove godine bili suočeni s izvanrednim okolnostima, no ojačani prošlogodišnjim iskustvom, ove smo se godine nekako brže i spretnije prilagodili izazovima koji su bili pred nama. Naime, u 2021. godini provedena je očekivana i neophodna digitalizacija rada naših službi koje neposredno rade sa studentima i time smo postali još učinkovitiji i brži. Kao rezultat, poslovni procesi su značajno ubrzani, a mi smo u još većoj mjeri bili i bit ćemo i dalje oslonac i potpora studentima, nastavnicima i upravi fakulteta. Rad i aktivnosti stručnih službi kao važnog segmenta potpore nastavi i svim aktivnostima vezanim uz nastavu odvijali su se tijekom protekle godine neometano i gotovo neprimjetno. Čitav tim ljudi brinuo se i brine se da se svi popratni procesi u našim službama koji se odnose na nastavu i nastavni proces odvijaju bez poteškoća, a isto tako da se sva kadrovska, financijska, pravna pitanja naših zaposlenika rješavaju u skladu s pravilima i na najbrži mogući način. I to smatramo velikim uspjehom i važnim zalogom za naš budući rad. Dopustite mi da u svoje ime i u ime ostalih djelatnika fakulteta zahvalim na predanom radu u ovoj godini svim stručnim službama. Godina koja je pred nama nadamo se da će biti lakša i s manje izazova. Mi se na fakultetu nadamo povratku svih naših zaposlenika i studenata u prostore fakulteta, onoj našoj staroj uobičajenoj vrevi i gužvi na hodnicima, jer jedino tom važnom interakcijom među svim sudionicima i strukturama fakulteta možemo postići najbolje rezultate. No ukoliko i ta normala bude još malo odgođena, mi kao djelatnici stručnih službi znat ćemo se i tome prilagoditi. Na kraju, svim zaposlenicima fakulteta, studentima, profesorima, djelatnicima stručnih službi želim mirne i ispunjene božićne blagdane i puno poslovnih i privatnih uspjeha u godini koja je pred nama. Našim dragim studenticama i studentima. Našim dragim djelatnicima i djelatnicama. Našim dragim poslovnim partnerima. I svim prijateljima fakulteta. Svima koji slave želimo sretan Božić, a svima nama želimo sve najbolje u novoj 2022. godini.